Ratovi, bolesti, osvajanja, sve su to karakteristike razdoblja u kojem su se rodile prve lože slobodnih zidara. Otprilike 100-tinjak godina nakon toga u Hrvatskoj se rađaju prve političke stranke, a među njima bila je i Stranka prava, koju je osnovao otac domovine, otac hrvatskog nacionalizma, Ante Starčević. Starčević je jedno vrijeme bio inspiriran idejama Francuske revolucije, koja je bila prva svjetska revolucija slobodnih zidara. Je li onda Starčević bio možda sklon masonskim ložama? Jesu li pravaštvo i svjetska masonerija imali dodirnih točaka katkada u povijesti? Danas smo tu da otvorimo novu stranicu sadržaja demantiranja mitova o pravaštvu, HSP-u i HOS-u i da se upustimo u dubokoumnu analizu ovakvih kleveta koje nekima zvuče povjerljivo. Novi vijek donio je vrlo turbulentna vremena u razdoblju europske i svjetske povijesti. Kako mnogo ratova, tako i mnogo saveza između raznoraznih carstava i kraljevstva. Iz spektra današnjice to je teško zamislivo. Ipak, ljudi su više držali do morala i etike nego danas i razmišljali su racionalnije. Bilo je podjela po staležima, no svatko je razmišljao svojom glavom i pisao vlastoručno. Za razliku od danas, kad sve to odrađuje takozvana umjetna inteligencija. Međutim, u ono vrijeme imali smo intelektualce i nerijetko je bio slučaj da su upravo intelektualci činili članstvo u slobodnozidarskim ložama. Da, dobro ste čuli. Slobodni zidari koji se još mogu nazvati masonima, zvali su sebe prosvjetiteljima i držali se pametnijima od ostalih ljudi u društvu. Dakle, tu pronalazimo sličnost. Ako ćete se ikada naći u razgovoru s nekime o slobodnom zidarstvu, koji su nastali baš u razdoblju novog vijeka, imajte na umu da možete razgovarati sa upućenom osobom ili s neupućenom, koja će vas možda nazvati i teoretičarom zavjera. Moramo znati da slobodno zidarstvo nije nikakav mit. To je bila grupa ljudi koja je sebe držala slobodnima od Boga, njegovih moralnih vrijednosti, odnosno onome što nas crkva uči, i zidarima, to jest graditeljima novog poretka, novog svjetskog poretka. Slobodni zidari sastaju se u svojim udruženjima koje zovu ložama. Njihovi sastanci su tajni jer u njima govore o opasnim temama. Cilj im je prevratima odvojiti čovjeka od Boga i oteti svijet od ljudi i čovjeka. Sebe drže savršenima, a obične ljude nesavršenima, odnosno profanima, koji nemaju pravo na slobodni izbor. Jednim dijelom žele ih istrijebiti, a ostatak porobiti modernim tehnologijama. To je potvrdio i svjetski poznati globalist Noah Harari, rekavši da visoka tehnologija omogućava prvi puta u povijesti potpunu kontrolu nad čitavim čovječanstvom svijeta. Spomenuo je da će takav oblik kontrole biti i kraj svim ljudskim slobodama, koje zove takozvanima. Slobodni zidari inače sami sebe nazivaju globalistima, jer djeluju globalno. Oni su internacionalisti, a ne domoljubi. Svaku odluku koju globalisti odluče provesti u praksi, ne pitaju narode tih država žele li takve promjene za svoje društvo. Čist primjer toga za današnje vrijeme su nam parade ponosa, ilegalne migracije, takozvana pandemija koronavirusa, a sad u budućnosti bit će i digitalna valuta koja se tek sprema uvesti za potpunu kontrolu računa pojedinca. A gle čuda, zakoni o legalizaciji takozvanog prava žena na pobačaj, LGBT pokret i eutanazije su, po svjedočenju visokog dužnosnika jedne tajne lože preneseno s članka francuskog lista Le Figaro 2012. godine, stvoreni u radionicama samih slobodnih zidara prije nego što su putem političara uvedeni u parlament. Dakle, to su sve bile njihove ideje. Najveći protivnici tih ideja su domoljubi iz naroda, kada javno, na kakav način osuđuju ove stvari, kroz proteste ili neki sličan način. No, ljudi koji su to pokušali bili bi na meti vlade, koji služe globalistima. Globalisti slome nacionalne države kroz rat u kojima onda zavladaju pristalice ideja globalista. Oni kao svjetska elita ratovima slamaju svake nacionalne otpore za svjetskom vlašću težećim slobodnozidarskim židovskim bankarima, čemu je svjedočio bivši okultist, član elite Iluminata i bivši židov koji se preobratio na katoličanstvo, Henry Makov. Što se tiče Hrvata, partizani koji su se borili na strani globalističkih saveznika u Drugom svjetskom ratu, pobijedili su rat 1945.
i napisali svoju povijest, oklevetavši dotadašnju pravnu i nacionalnu državu Hrvata, nezavisnu državu Hrvatsku. Hrvati su od tad do danas kao narod pod stalnom okupacijom, i ne samo oni, nego gotovo cijeli svijet, u kojem nacionalne države više ni ne postoje. Da stvar bude jezivija, slobodni zidari prakticiraju vjeru u prirodne sile, a u stvarnosti se klanjaju Sotoni. Religija im se sastoji od panteizma i takozvanog gnosisa, odnosno spoznaje u zemlju kao centar svijeta, koja im je na sredini grba označena sa slovom G, između šestara i pravokutnika. U prostorijama gdje se sastaju štuje se takozvani veliki majstor, meštar, kojeg drže kao graditelja svijeta i koji je uistinu Lucifer. Na koji način konkretno? Podržavaju ideju da je čovjek važniji od Boga i da se mora postaviti iznad Boga i samo sebe slušati, baš onako kako je sam Lucifer podmićivao Evu u Edenskom vrtu da pojede jabuku. Iz tog razloga pozdravljali su sve tri topovske grmljavine, koje su odvojile čovjeka od Boga. Zbog takvog vjerovanja, koje se prokužilo u društvu novog vijeka, slobodni zidari protivili su se katoličanstvu kao religiji, i to nije nikakva teorija zavjere. Osudio ih je i Papa Pio VIII, nazvavši ih sektom. Za primjer imamo red Iluminata. Osnovan je u Ingolstadtu, Bavarskoj kneževini, 1776. a zabranjen kao opasna i prevratnička organizacija za Bavarsku i za Austriju. 6 godina kasnije infiltriraju se u bavarske institucije i kao članovi državnih kolegija počinju zabranjivati katolička, a podržavaju objavljivanje prosvjetiteljskih dijela. 3 godine kasnije bavarske ih vlasti imenuju izdajnicima i protucrkvenim agitatorima i zabranjuju im rad. Godinu dana kasnije izdaje se smrtna kazna za članove Iluminata, što je značilo da se vjerovalo da se još sastaju. I jesu, jer je na njihovim krilima izrodila čuvena Francuska revolucija. Njezinim pokretanjem započeo je progon katolika pod vodstvom Maksimilijana Robespiera, slobodnozidarskog vođe Jakobinaca. Posljedica ove revolucije bila je propast kršćanstva na zapadu Europe. Veliki meštar Velike lože Rusije, slobodni zidar i socijalist Aleksandar Kerenski pokrenuo je revoluciju u carskoj Rusiji na 200. obljetnicu ujedinjenja slobodnih zidara. Međunarodni bankar Jacob Schiff dao je Lavu Trotskom kofer s milijunima američkih dolara da financira revoluciju u Rusiji. Za svoje je djelo kasnije bio i nagrađen. Masoni i židovski boljševici su srušili i kršćanstvo na istoku, to jest pravoslavlje. Sad kad smo prokomentirali slobodno zidarsku simboliku, ciljeve, postupke, uvjerenja i vizije o čovječanstvu, možemo se dotaknuti i spomenutih kleveta na račun Ante Starčevića. Primijetili ste da svi ovi ljudi imaju jednu ruku u odijelu, što je inače prepoznatljiva simbolika masona u javnosti. Teško je da ćete naći osobu koja si samo grije ruku iz čistog mira na području Poprsja. Pa vidite, navodno i Ante Starčević ima ruku na tom dijelu i svoj portret gdje tako pozira. Na svemrežju imamo 2 varijante Starčevićevog portreta. Jedan ga prikazuje kao osobu s velikom sjedom, kosom i bradom, a drugi kao osobu tamne i kraće brade i kose. Sad koja je od njih pravi svjetlopis onoga vremena? Fizionomije im očito nisu iste. Postoji pretpostavka da je desni portret krivi prikaz Starčevića i da je riječ o nekom glumcu iz Hrvatskog narodnog kazališta, čiji je portret stavljen kao podmetaljka u svrhu diskreditiranja samog Starčevića i njegove pravaške ideologije. Starčević je u politiku ušao s 38 godina svog života, pa je logično da je izgledao mlađe. I to stoji. Ali, je li taj portret baš i realan? Po kvaliteti prosječnog fotoaparata za ono vrijeme u Hrvatskoj, mogli bismo čak reći da je lijevi portret Starčevića realniji, jer je Starčević na desnom portretu ispao malo previše dobre kvalitete. Čak i da ove teorije nisu točne, jedno je sigurno. Ne treba tu skrivenu ruku uvijek povezivati sa slobodnim zidarstvom i ne treba generalizirati sve ljude koji se tako fotografiraju da rade za svjetsku elitu. Tko Starčevića optužuje zbog toga da je slobodni zidar, nema neke vjerodostojne dokaze za to.
ili mu se ne sviđa kao osoba. Što se tiče pogleda na Francusku revoluciju, na koju se osvrtao u nekim svojim radovima, od nje je iscrpio samo ideje. Je li on znao tko je kreator tih ideja? Nije, i zbog toga ga ne možemo suditi. Nije imao internet da se sam uvjeri s 2 klika, kao i mi danas. Privukle su ga ideje bratstva, slobode i jednakosti, s kojima ga je upoznao njegov stric Šime, i te ideje je onda ukorporirao u svoj građanski tip nacionalizma. Takvim se nacionalizmom onda borio za bolji položaj Hrvata u Habsburškoj monarhiji, u suprotnosti politici Beča i Pešte. Iste ideje nije promovirao jer je navodno bio masonofil, već zato što je tim parolama tukao po Austriji i Ugarskoj, čiji su se političari pravili Englezima svaki put kada se spominjalo hrvatsko pitanje unutar monarhije. Htio je istaknuti tezu da se i Hrvate mora nešto pitati, osobito zato što je hrvatski narod svojevoljno izabrao Habsburgovce za svoje vladare 1527. godine. Ugovor koji su potpisali za takav potez bio je obostrano obvezujući, što znači da je mogao biti i raskinut i da Hrvati nisu potpisali da budu austrijske sluge, već da se sačuva status Kraljevine Hrvatske od osmanskih prodora i da se Hrvate cijeni jednako kao i ostale stanovnike monarhije. Zbog toga Starčevića ne možemo suditi, već mu se zahvaliti. Tko ga zbog toga sudi, opet ne razumije ni njega, ni pravašku ideologiju. Nisam Starčević nije bio neki zagovaratelj revolucije kao oblika promjene državnog poretka. Doduše, smatrao ju je kobnom jer više oduzima nego što daje narodu. Prosječni stranac koji bi tek počeo proučavati Starčevića rekao bi da je i bio pobornik Francuske revolucije zbog ideala na kojima je izgradio pravaštvo, no čitajući njegova osobna djela i sa svime što smo o njemu do sada izdvojili, prije bi se reklo da je bio više skeptičnog nego blagonaklonog stava. Starčevićev najbolji prijatelj i suosnivač Stranke prava nije dijelio njegovo mišljenje. Eugen Kvaternik bio je pobornik revolucije, ali ne one ljevičarske. Pokrenuo je ustvari kontrarevoluciju u Rakovici 1871. godine za oslobođenje Hrvata od Beča i Pešte kad se nije moglo mirnim putem. Rezultatom izdaje iz vlastitih redova Kvaternik i njegovi pristaše doživjeli su tragičan kraj, a Kvaternik je prije ove pobune u Rakovici bio u dosluhu sa slobodnozidarskim krugovima. Tražio je pomoć izvan Austro-Ugarske monarhije, i to još 1864. godine. Raspravljao se o dolasku talijanskog revolucionara Giuseppe Garibaldija na područje Dalmacije s oko 80.000 njegovih vojnika. Garibaldija je u tome spriječila talijanska vlada, ali u tim raspravama Kvaterniku je bilo ponuđeno da postane mason. U nekoliko navrata su ga mamili u to, ali kada su vidjeli u njemu naglašeni katolicizam, govorili su mu kako masoni zapravo štuju svako vjersko svjedočenje. Kvaternik je Adriana Lemija, osobu s kojom je razgovarao, shvatio kao velikog i agresivnog bezbožnika. On mu je osobno potvrdio da mu je cilj uništiti papinsku svjetovnu i duhovnu vlast i sam katolicizam, jer inače Italija ne može biti slobodna i riješiti se francuskog tutorstva. Od tada se Kvaternik nije više oslanjao na vanjske krugove koji su također imali namjeru uništiti Habsburšku monarhiju, ali očito ne iz istog razloga kao i on. Ti antihabsburški krugovi su u većini slučajeva bili slobodno zidarski, a svoje korijene vuku od kraja revolucije iz 1848. godine, kada je najveći broj emigranata pristupao u takve krugove da uz pomoć zavjera sruše Habsburšku monarhiju. Nakon razdoblja Austro-Ugarske nagodbe 1867. masonima iz austrijskog dijela monarhije zabranjen je rad, ali kako je Hrvatska bila kantonizirana, preselili su svoje djelovanje u ugarski dio. Masoni koji su nastavili djelovati bili su povezani sa svojim vanjskim prijateljima, tako da smo u Hrvatskoj masonstvo dijelili na mađarske, talijanske i srpske lože. Nitko od njih nije skrivao svoje pretenzije na hrvatske zemlje i kroz povijest su zato često sabotirali narod s kojim su živjeli. Kod hrvatskih masona također nije vladao hrvatski nacionalni osjećaj, već osjećaj jugoslavenstva. I jugoslavenstvo i masonstvo u kombinaciji se javljalo u hrvatskom narodnom preporodu, ali pod drugim imenima. Za jugoslavenstvo se koristio izraz ilirizam, a za masonstvo lijepi izrazi poput prosvjetljenosti, intelektualnosti i sl.
da se namami ljude tim idejama. Prvi put su to značajno učinili da je izašlo na očiju javnosti kada su preko slobodno-zidarskog agenta Frana Folnegovića razdvojili Stranku prava na Frankovce i takozvane domovinaše. Tako se raspao nacionalistički pokret u Hrvata kojem su se masoni kao internacionalisti protivili. Folnegović je izmislio priču kada se učlanjivao u ložu Demokratija da je tu ušao s odobrenjem samog Ante Starčevića, iako to nije bila istina. Starčević za to nije ni znao, a Folnegović, čim se pridružio tamo, počeo je propovijedati bratstvo s Mađarima, pohvalio ugarskog upravitelja B i H. Benjamina Kaleja o stvaranju posebne bošnjačke nacije i osudio je spaljivanje mađarskih zastava prilikom posjete cara Franje Josipa u Zagreb. Tim potezom se pokazao kao agent i izdajnik. Nakon što je uništena Stranka prava, na taj način jedino Frankovci dosljedno vuku politiku hrvatskog nacionalnog interesa i državnog prava, dok domovinaši postaju pravaši kako vjetar puše. Kasnije se okreću bratstvu sa Srbima. Neki će im istaknuti članovi raditi u budućnosti na politici novog kursa, u Jugoslavenskom odboru i sl. Jugoslavenski odbor uvelike je bio prožet slobodnim zidarima i oni su u Zagrebu 1918. godine izvršili državni udar i uvukli Hrvate u Jugoslaviju. U NDH, državi koja se temeljila i na Starčevićevim idejama, jugoslavenstvo je zabranjeno, pa tako i slobodno zidarstvo. Rušenjem NDH slobodni zidari, koji su se regrutirali u partizanski pokret otpora, nemaju više nikakvih prepreka djelovanja i djeluju i djelovat će i danas kroz male i veće organizacije protiv Hrvata i svih naroda svijeta. Nacionalne države, kao i vjeru, preziru i predstavljaju im prepreku u stvaranju novog, sekularno-humanističkog svijeta bez morala. Jedino na tim vrijednostima možemo se boriti protiv njih, kao što su se i naši djedovi borili protiv njih u svoje vrijeme.